Dobro jutro, djeco. Nadam se da ste se lijepo odmorili, naspavali i da ste spremni učiti nešto novo. Krenimo najprije s matematikom. Danas učimo zbrajanje do 20 s prijelazom preko desetice. Ali najprije ponovimo zbrajanje do 10. Ja ću govoriti zadatke, vi usmeno odgovarajte i provjerite jeste li brži od mene. 4 plus 6, 10. 3 plus 7, 10. 8 plus 2, 10. 7 plus 3, 10. 5 plus 5, 10. 9 plus 1, 10. Jeste bili brži od mene? Bravo! Ali sad imam zadatke sa jednim nepoznatim brojem. 6 plus koliko je 10? 6 plus 4 je 10. 1 plus koliko je 10? 1 plus 9 je 10. 5 plus koliko je 10? Brzo. 5 plus 5 je 10. 4 plus koliko je 10? 4 plus 6 je 10. 2 plus koliko je 10? 2 plus 8 je 10. 7 plus koliko je 10? 7 plus 3 je 10. Bravo! Ovo ste znači dobro uvježbali. Poslušajte sada naš današnji zadatak. Rješavajući zadatke u Matifiku, Filip je jedan dan skupio 6, a drugi dan 7 zvjezdica. Koliko je zvjezdica Filip skupio u ta 2 dana u Matifiku? Što nam je poznato u ovom zadatku? Poznato je da je Filip u jednom danu skupio 6 zvjezdica, a u drugom danu je skupio 7 zvjezdica. Što nam je nepoznato u ovom zadatku? Nepoznato je koliko je Filip ukupno skupio u ta 2 dana zvjezdica, igrajući i vježbajući zadatke iz matematike u Matifiku. Sjetimo se. Ako moramo ukupno izračunati, koju ćemo onda računsku radnju upotrijebiti? Upotrijebit ćemo računsku radnju zbrajanja. Znak za zbrajanje je plus. Koji će nam biti prvi pribrojnik? Prvi pribrojnik će biti broj 6, a drugi broj 7. Tada račun glasi 6 plus 7. Pripremite kutiju za jaja, onu u koju stane 10 jaja. I pripremite puno zvjezdica. Ja ću reći zvjezdice, a vama to mogu biti i kockice, i čepovi, i kuglice od papira, ali neka su u 2 boje. Pripremite 10 zvjezdica u jednoj i 10 zvjezdica u drugoj boji. Ja ću govoriti zelena i žuta, a vama to može biti bilo koja boja koja vam je pri ruci koju možete pripremiti. Za ovaj zadatak trebamo 6 zelenih i 7 žutih zvjezdica, jer je račun bio 6 plus 7, 6 prvi pribrojnik, 7 drugi pribrojnik.
6 zvjezdica zelenih stavi u kutiju za jaja. Pogledaj, je li kutija puna? Ako u kutiju stane 10 jaja, je li ona puna kad staviš u nju 6 zvjezdica? Nije. Ostalo je praznoga mjesta. Jedno prazno mjesto, drugo prazno mjesto, treće prazno mjesto i četvrto prazno mjesto. Sada pridruži ovih 7 zvjezdica žutih ovim zelenim. Stavi ih u kutiju, ali tako da popuniš najprije ova prazna mjesta. Zvjezdice se ne smiju prekrivati. Evo, u kutiju stane 10 zvjezdica. 6 je zelenih i 4 su žute. Ali još su nam neke zvjezdice ostale izvan kutije. Drugi pribrojnik je 7. To su žute zvjezdice. Njega smo rastavili na 4 zvjezdice koje su stale u kutiju i 3 zvjezdice koje su ostale vani. Sad kad pogledaš sliku, možeš lako izračunati. U kutiji je 10 jaja, odnosno zvjezdica, izvan kutije 3 i to je onaj vrlo lagani račun 10 plus 3 jednako 13. Da vidimo kako ćemo to matematički zapisati. 6 plus 7. Najprije smo stavili 6 zelenih zvjezdica i tu brojku nećemo dirati. Ali nešto ćemo promijeniti sa drugim pribrojnikom, sa brojem 7. Jer nismo ga cijeloga stavili u kutiju, nego smo ga rastavili na 4 plus 3. I sada ćemo ga zapisati. 4 plus 3. I računamo po redu. 6 plus 4 je 10. Plus 3 prepišemo. 10 plus 3 je 13. Pogledajmo još jednom zadatak. Rješavajući zadatke u Motifiku, Filip je jedan dan skupio 6, a drugi dan 7 zvjezdica. Koliko je zvjezdica Filip skupio u ta 2 dana u Motifiku? Račun. 6 plus 7 je 13. Odgovor. Filip je u 2 dana skupio 13 zvjezdica u zadacima u Motifiku. Postoji drugi način kako se ovo može izračunati i to na brojevnoj crti. Najprije pronađimo na brojevnoj crti prvi pribrojnik. Prvi pribrojnik je broj 6. Broj 6 moramo dodati 7 strelica jer je 7 drugi pribrojnik. Dodajemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Odlično. Došli smo do broja 13. Na tom putu prošli smo preko broja 10. Zato se ovo zove zbrajanje s prijelazom desetice. Pogledaj sada boju strelica. Evo, pobrisat ću ovo što sam neuredno pisala. Ovo neću. Ja ću ovo opet morat brisati. Od broja 6 do broja 10 su plave strelice. Od broja 10 do broja 3 su narančaste strelice. 7 strelica
plus 7. 7 strelica smo razdijelili na 4 i 3. 4 je bilo do desetice i još 3 su ostale nakon desetice. Račun je kao i sa kutijom. 6 plus 7. 6 smo zaokružili. 7 rastavili na 2 pribrojnika. 4 plave strelice i 3 narančaste strelice. Sada računamo po redu. 6 plus 4 je 10, plus 3 je 13. 6 plus 7 je 13. I odgovor, Filip je u 2 dana skupio 13 zvjezdica.